Dakle, evo, niste mi ni tražili da vam se obratim na tu temu, međutim, doista i sam želim to komentirati. Dakle, oštro osuđujem bilo kakvu zloupotrebu javnih ovlasti i ova Vlada i Ministarstvo zdravstva ima nultu toleranciju protiv kršenja bilo kakvih propisa. Mislim da je ovaj događaj u Zadru upravo primjer kako ova Vlada doista ima opredjeljenost da se sankcioniraju svi oni koji koriste javni položaj, koji koriste javni novac ili koriste neopravdano i neutemeljeno novac hrvatskih građana. To želim spriječiti i to je tema koja nije dobra. Definiralo da liječnici iz javnog zdravstvenog sustava ne mogu raditi privatno ukoliko su liste čekanja duže, tada je to bilo definirano 60 dana. Međutim, pravilnikom iz 2016. godine je to ukinuto i taj članak više ne vrijedi. Mi smo u kontekstu rješavanja listi čekanja pred kraj prošle godine pisali naputak svim ravnateljima i naložili da imaju mogućnost uskratiti dopusnicu za dodatni rad ukoliko postoje liste čekanja, upravo zato da bi ih smanjili. Neki ravnatelji su to koristili, neki nisu. Stoga ću i s ovog mjesta pozvati sve ravnatelje da rade svoj posao, to je njihova osnovna zadaća, i da provjere koliko od zdravstvenih djelatnika koji rade i dopunski obavi svoj posao tijekom rada u javnoj zdravstvenoj ustanovi. Preusmjeravanja pacijenata, ucjene pacijenata, izvlačenja pacijenata, odnosno izvlačenje novaca od pacijenata ne smije biti. Mi kao država moramo garantirati putem obveznog osiguranja dostupnu, besplatnu zdravstvenu uslugu koju smo nastojali i donirati. Znate i sami da je Hrvatska u sklopu globalnih napora na neki način donirala velike količine cjepiva da bi pomogli građanima kojima cjepivo nije bilo toliko dostupno u takvim državama da se mogu cijepiti, na taj način spriječiti razboljevanje i morbiditet od ove teške bolesti. Činjenica je da su određene količine, ne znam sad točno koliko, međutim Hrvatski zavod za javno zdravstvo vodi egzaktno podatke o svemu navedenom i da im je protekao rok upotrebe, da su uništene, međutim to vam je sve skupa posljedica, činjenica da smo htjeli u svakom trenutku biti sigurni.